Uređaj je izgrađen još davne 1984. godine, a nadograđen 15-ak godina kasnije. Ipak, bilo je to nedovoljno za potrebe pićanaca, pa je danas otvoren novi pročistač otpadnih voda ekvivalenta 1150 stanovnika. Nalazi se oko 200 metara na izlazu iz mjesta Potpićan. Pročišćava vode otpadne vode samog mjesta Potpićan. Pročišćena voda uljeva se u rijeku Rašu. Pod nadzorom je Zavoda za javno zdravstvo. Svi parametri su zadovoljeni. Projekt je vrijedan 3,1 milijun kuna. 70% sredstava su osigurile Hrvatske vode preko Europske centralne i Europske investicijske banke, a ostalih 30% vodovod Labin i općina Kršan. I zaista lijepo radi, evo i vi možete osjetiti da nema neugodnih mirisa koji su nekad bili, pretpostavljam, zapravo znam jer sam bio na uređaju. Međutim, potreba ovdje ima još. Dva su projekta pred izdavanjem građevinske dozvole. Jedan je da obnovimo sustav za cijeli Plomin ili Plominštinu, sustav za Čepićko polje, odnosno naselje Čepić, koji isto, znači, rješavaju se imovinski odnosi i projekat koji treba rješavati odvodnju cijele Liburnije, znači naše obale i naše lokalne zajednice koja se proteže od Plomina pa prema Mošćeničkoj Dragi. Doprinijet će to zaštiti izvora pitkih voda i brigi o okolišu, ali povećati postotak pokrivenosti područja gdje se otpadne vode zbrinjavaju pomoću kolektora i pročistača. Bili smo prije par godina, točno prije 7-8 godina, na nekih 48%. Upravo kvalitetnom pripremom projekata, strateškim našim procjenama i izuzetnom suradnjom sa Hrvatskim vodama i Ministarstvom poljoprivrede, uspjeli smo ovih par godina stići na preko 60% pokrivenosti. Pročistač je danas otvorio ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina. 304 milijuna 7.11, 688 milijuna uloženo u sektor vodoopskrbe, vodoodvodnje ove zadnje 4 godine. Ono što smo rekli kao vlada, rekli smo da idemo na ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske, da će se ulagati u svim regijama, a ne više samo pojedinim velikim gradovima, i to radimo. Ministar je podsjetio kako bi do 2023. godine svako mjesto u Hrvatskoj s više od 50 građana trebalo imati pitku vodu, a mjesta s više od 2000 stanovnika sustav pročišćavanja otpadnih voda. Za to Hrvatska od Europe ima na raspolaganju 1,5 milijardi eura.